Četvrti šibenski autoslalom protekao je u potpunosti uspješno. Na natjecanju koje se bodovalo za prvenstvo Hrvatske i prvenstvo Dalmacije sudjelovalo je 96 vozača. Staza je bila mnogo kvalitetnija i brža, a publika pozitivno navijački raspoložena. Sve to daje razloga organizatorima da na kraju ove sportske manifestacije budu izuzetno zadovoljni i ponosni na sebe. Mi smo kao organizatori pre zadovoljni, najprije što ste rekli sa vozačima, drugo sa disciplinom gledalaca, treće sa cijelom ukupnom organizacijom, isto tako sa svim službama koje su nam pomogle. Naravno što je ovo danas ima pauk dosta posla, nije sreća bilo nikakvih nesreća, bilo su samo mali udesi, kvarovi na autama i tako. Uglavnom, kompletan ovo natjecanje u našem Šibeniku se odvijelo ove godine vrhunski i možemo biti kao organizatori, možemo biti stvarno pre zadovoljni. Na šibenskom autoslalomu nastupilo je osmero vozača iz autokluba Mihovil, koji su ostvarili uspješne rezultate. U državnoj konkurenciji prvo mjesto u klasi 6 osvojio je Darko Jelača, dok su u konkurenciji vozača za prvenstvo Dalmacije prva mjesta u svojim klasama osvojili Stipe Todorović, Darko Jelača i Josip Todorović. U prvenstvu Dalmacije generalni pobjednik bio je Šibenčanin Darko Jelača, dok je u prvenstvu Hrvatske generalni pobjednik bio slovenski Istrijanin Donald Milokanović iz autokluba Skok Racing. Super, sam zadovoljan jer je publika bila navijački baš spremna i to je pomoglo. Evo reci mi, kako ti se sviđa staza? Ove godine malo drugačija. Je, i sviđa mi se više nego prošle godine. Prvi sam u Dalmaciji, drugi u ukupnom poretku i drugo mjesto u prvenstvu Hrvatske. Dakle, ova trka za tebe je bila uspješna? Dosta uspješna. U klubskom poretku domaći autoklub Mihovil u generalnom poretku za prvenstvo države bio je drugoplasirani, dok je uvjerljivo prvo mjesto zauzeo u prvenstvu Dalmacije.